I lijep pozdrav svima nas danas u novom videu, u novom tutorialu, a danas ću da vam pokažem kako da ugradite ambient light u vaše auto. Vrlo je jednostavno, potrebno je samo da kupite ove LED nit ili kako se već zovu. Ja već imam ugrađeno, tako da trenutno ću zamijeniti sebi ove trenutno koje imam, a evo i razloga zašto želim da promijenim. Razlog zbog kojeg želim da promijenim ovaj trenutni ambient light koji je crvene ili narandžaste boje, odnosno ta neka između boja, zbog toga što je na ovom dijelu vamo gore gdje je sunce izblijedilo i trenutno je zelenkasto i tako i svijetli u noći, tako da mi se ne sviđa. Također ovdje sa strane gdje god sunce dofatilo isto je izblijedilo, tako da mi je izgubilo smisao u odnosu recimo na ovo dole gdje uvijek svijetli crveno i uklapa se sa svim ovim tipkama koji također svijetli crveno. Međutim, kako sam već prije imao jednom ugrađeno bijelo, jako dobro se uklapa recimo sa ovdje ovim dijelovima sivim, tako da preko dana se čak i ne primijeti i tu ništa ne upada u oči, dok recimo ovo crveno upada u oči i nekako vidi se da to nije u nekom fabričkom stanju. Tako da tek navečer kada se vidi bijelo svjetlo, tek onda se može primijetiti da je zapravo tu ugrađen ambient light. S druge strane, bijela boja je također prednost što nikada neće izblijeti, recimo kao ova crvena. Također imao sam i ledeno plavu i ona isto dobro, uvijek je iste boje, ne mijenja. Što se tiče ostalih boja nisam probao, tako da sam se odlučio na bijelu boju. Ono što će mi ostati crveno je ovaj ovdje dio, ali u svakom slučaju ovdje su tipke crveno svijetli, tako da se uklapa i mislim da neće biti tu, kako bi rekao, šareno. Ali bitno mi je ovaj ovdje dio da bude lijep. Ono što je bitno napomenuti kod ugradnje ovog ambient lighta je potrebno zapravo imati jako dobre šivce, jer potrebno je recimo ugurati između ovih plastika ovaj dio, vidjet ćete sami u klipu kako to ide. I potrebno je da unaprijed odredimo na koji način ćemo ugraditi. Recimo ova traka je duga 5 metara i to je u knap, recimo kad uzmete obzir da ide ovdje oko ovoga sata, prolazi dole ispod konzole, izlazi vamo kraj vrata, ide gore, okolo, vraća se opet dole i onda ovdje se spaja na upaljač, odnosno na USB. Ono što je jako bitno napomenuti, recimo što je u mene ovo iz dva dijela, a nije iz jednog, je da je moguće uzeti ovdje ovaj splitter, gdje recimo sa jednog USB-a mogu priključiti još tri trake, čak ima uzeti sa 5, ali meni je bilo potrebno sa 3 da bi ovo ovdje spojio. Dok recimo osnovni, kako bi rekao, paket kada uzmate ovo, da zapravo dođe vam sa ovim jednim splitterom. A ovaj splitter možete naknadno uzeti, znači posebno. Možete čak uzeti samo ovu LED traku ako već imate ovo dole, tako da vam se izađe nešto jeftinije. Što se tiče cijene, sa ovim dole splitterom i ova traka dužine 5 metara je negdje oko 10 eura sa poštarinom, što je nije nešto puno, ali u svakom slučaju izađe jeftinije kada imate ovo dole. Također je bitno napomenuti da možete uzeti na tri načina kako da radi ova traka. Znači može biti direktno spojena na upaljač, može biti na USB što je recimo ovdje kod mene pa se spaja na ovaj transmiter, i može biti na baterije koje se ubacuju vjerovatno alkalni, to nisam uzimao i sad ne znam koliko to tako radi. Pa tako da idemo se spremiti na posao, znači moram prvo sve ovo izvući, iskopčati, pa tek onda ugrati ovu bijelu traku, pa da vidimo kako će to izgledati. Ovdje se može vidjeti zapravo kako je izgorila, kako je postala zelenkasta, ovakva je bila, a trenutno je ovakva. Ono što nam je potrebno također za ovo je nekoliko vezica, zbog toga što recimo kroz ovaj centralni dio konzole moramo provući tamo iza, a ovo se uvija, tako da je lakše s vezicom ovdje vezati i onda samo tamo vezicu provući i tako povući tamo. Thank you.
specifično kod mog auta je da zapravo ovaj dio najteže ovdje ući jer je jako uzak prostor i potrebno je se malo napatiti što bi se reklo da bi tu stalo kako treba. Što je jako bitno je da prilikom ovoga ugrađivanja da što bolje uguramo među ove lajsne, tako da se ne bi dešavalo ovako da nam ispada. I eto ga, to je bilo to. Sada ću vam pokažem kako sam vam dalje uradio. Znači, tu sam vezicama svezao na dva mjesta. I ovdje sam maksimalno sakrio koliko sam mogao. Ovdje sam išao u lajsnu. Ovdje je izašao, onda je išao tu gore okolo. I vratio se ovdje. I ovdje sam opet ušao u ovaj dio. I onda je izašao ovdje, sam se spojio. Znači, tu. Sada ću još da vam pokažem kako to izgleda noću, kako zapravo dobro svijetli. I evo ga, pala je noć, sada je vrijeme da vam pokažem zapravo kako to izgleda noću. Znači, stavimo kontakt i evo ga, svijetli. Ovdje dole je crveno, međutim kada upalimo svjetla, onda vidimo da je tu sve dole crveno, a ovdje gore je bijelo. Međutim, ovo što sada vidim da je zapravo malo plavkasta ova traka, nije bijela kako sam zapravo ja htio ili kako sam već imao. Međutim, ni ova nije loša, tako da mi se poprilično sviđa. U svakom slučaju ljepša je nego ona što je bila. Auto izgleda dosta ljepše, a ne odskače puno od ovoga. Mislim, odskače bojom, ali u svakom slučaju lijepo izgleda.